Wow, velik pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli bratine u novi klip. Danas braćo moje igramo Fortnite i radimo nešto zanimljivo u Fortniteu, a u pitanju je šta da čujemo? Ne želim da te gledam kad si ružan, nemoj mi bildat konji, ej gde se pojačaj se međede. Ama majmune, ama pa. Koliko, ti smanj se budaletino jedna. Ma meni bile slušalce, bolam smanjene. Šuto, ako ljud lajkujte sad obavezno ovaj video. Ljudi, idemo 10.000, ne, slušaj čuć, šta ti govori 10, 15.000 lajkova, 15.000 lajkova, ništa me ne interesuje, uglavnom braćo moja, vjerujem da se dosta vas sjeća, znači, one epizode koliko ljudi će ubiti jedan metak u Fortniteu, međutim, razumiješ, pošto je dobro prošao klip, rekao da napravimo part 2, razumiješ, ali, šta je sad? Vidi ovo tam što piše, gledaj. Jes, znači koliko ljudi će ubiti jedan metak u Fortniteu part 2. Da, braćo moja, Impe, šta radiš, konjino? Ljudi, oj, šta uradi? Ljudi, slušajte me ovako, znači, pogledajte Impe to video, imate dole, radili smo nešto mnogo dobro, tako da znate. Znači, ljudi, zipa sad ovo, testiramo koliko ljudi, šta je budalo, rekao sam već tu. Dođi da me ispališ. Ma, idi ispali se, ko te jebe. Slušaj, nemoj mi smijeti čucat, ne mi probaj pogoditi. Gdje ti pogodim? Ajde. Aj malo tvoje desno, malo. Ajde. Tako. Ajde. Jebim! Ljudi, vidjeli ste šta je Impe brat uradio, znači čovjek nije normalan, znači vidi ovdje hashtag Impe Tarzan, realno gledajući, iz razloga tog što je ovdje, ovo je džungla ovdje realno gledajući, uglavnom ne vezi, slušajte ovako, imamo 2 česta i 1 top, razumiješ, top ćemo na kraju da testiramo, šta se nalazi u prvom čestu, Impe je moj asistent u ovu epizodu, šta je? Imam jednu želju, može? Kako želju? Vidi, kad budemo tam na kraj klipa, znači na kraj do kraja, gledam da bi iskoristili ovo govno, ali kad budemo iskoristili ovo govno, znači ti mene ispališ one ljude da ih pobijem sad. Ja tebe ispalim, dobro. Ja uđem ovako, vidiš, ti me ispališ ovako, hop. Ovo malo dvosmisleno zvuči, ali ne vezi, uglavnom ti kao moj asistent u ovoj epizodi. Ne, ti mene recimo može tu. Može budalo, slušaj me sad ovako, ti kao moj asistent u ovoj epizodi, želim da uzmiješ svaki, znači, gun posebno i da mi pročitaš puno ime, znači, i samo da mi izbacuješ iz inventarija, jel ti jasno? Skop, revolver. O, može, dobro, ajmo dalje. Light machine gun. Može, ajmo dalje. Suppressed sniper rifle. Može, ajmo dalje. I kapit crossbow. Ouu, može. Znači ima da ih razvališ sve s tim. U redu, koji želiš prvo gun da testira? Želim da kreneš sa crossbowom. Sa crossbowom, jesi siguran? Znači crossbow, okej, ljudi pišite mi dole u komentarima šta vi mislite koji će, ali nemojte čitati, znači koji će gun da ubije najviše ljudi, slušajte. Tako, znači obavezno to pišite u komentar i lajkujte ovaj video. Normalno, 15.000 lajkova da razvalimo da ide part 3. Stanim, čut, meni nije jasno, zar još neko nije lajkao video, kakav je tu način i naravno, uopće taj što skrati. Čekaj, polako, ljudi imate dole link jednog sajta, želim da svi odite da se registrujete i da mi pošaljete screenshot na Instagramu, naravno moj Instagram profil imaćete također dole u deskripciji, tako da, ono, razumiješ, obavezno to uradite. I Šone vas followuje, tako da. Naravno, ajmo sad Impe, da li si spreman? Evo, spreman, ometam. Šta ometaš, stoji za bloka ometam? Pa ometam. Pa ja kad priđem, okej, pucamo. Uo, Šone! Impe, šta se desi, sine? Vidio sam da im je svima nanijelo damage. Majke. Svima? Vjeruj mi, evo, čekaj, kako da testiram? Možda kad bi opalio pištoljem nekim. Ne, a šta misliš da probam još jednom? Pazi. Može, tamam, možda ih ubije. Ali priđem, ljudi, znači pravimo jedan ovako blok čitav razmaka. Idemo sad. Ništa im. Aj, ponovi. Ajde, priđi. Ništa, ovo je sad, ali dobro, sad sam ganđao niži. Znači, aj moramo još jednom. Neće. Op, neće, 197 damage. Možda mi se samo učinilo. 197 damage, ali, pazi, ja sam zadovoljan, znači, okej, evo tebe ovaj gun, znači, dobar je gun, to je smeća, realno gledajući. Uglavnom, ljudi, ja navijam za supresovani snajper, tako da ćemo sada testiramo njeg. Koliko vam ima još 2 lika, tako da, ajde Impe priđi, znači, ometaj, bravo, ja sam prišao, to je to, tu su. Jednog samo. Koji kurat, samo jednog, brate moj. Jel hitalo ovog drugog? Očekivao sam da bude više. Jel hitalo drugog? A nije toliko ni bitno, znači bitno je da li koliko će ubiti realno. Pa dobro, ja ubio je znači jednog samo je lika, ubio supresovani snajper. Ok, sad ćemo da idemo na drum gun, jel se tako zove? Jeste, drum gun. I ovaj gun je bio, ja mislim, izbačen iz igrice, ovaj, jel tako? Da li je bio? Jel ovaj gun? Jeste, preporučujem da krenemo tam zato što ovdje ima još samo jedan lik. Ja, ništa ljudi, idemo, znači ovamo napravili smo još jednu stazicu, znači još jedna brutalna stazica, braćo moja, brutalna stazica. Znači pa ma nema šta ajde ometaj, bravo prilazim Impe 56 damage-a, ovo je loš gun boss, ni jednog lika nije ubilo, tako da braćo moja sad i to znate i ne vezi bože moj šta da se radi. U redu, znači pokupili smo stvari. Impe, da li si spreman, brat moj? Rođen je spreman. Ajmo sad, ajde sad priđa, idi gore ometaj, idi nek te ubije, prilazi Šone, bam, jednog lika sam ubio goraza. Čovječe. Jednog lika, auuu. Ja ne verim, nema veze, ajmo dalje što nema. Šta još ostalo? Ne vezi, light machine gun mi je ostao samo znači iz ovog česta. Tako da moramo da priđemo ponovo. Ajde Impe, pokupi ovo smeće, zamolio bih te lijepo. To je to, bravo, ja prilazim jedan blok. To je to, uuu, ništa, ne može, nije ovo. Ništa? Ne može, nije ovo. Stani, bolje, ja sam testirao light machine gun, nisam. Nis. Sad tek, okej. Ništa, uglavnom ljudi videli se šta je i kako je. Vrijeme je da otvorimo drugi čest, braćo moja, znači drugi čest, a u drugom čestu nalazi se šta, Impe? Nalazi se Infant rifle. Aha, taj rifle može, dobro, ajmo dalje. Tactical Submachine gun. Ouu, Tactical Submachine gun, iskreno mislim da ovaj, da i on je isto prije bio u igrici, iskreno mislim da ovaj gun neće ubiti bukvalno ni jednog lika, šta se još nalazi, ajde. Ali zato ovo mogu da ubije, a? Ouu, revolver je, brat moj, već ozbiljna priča, ima još šta? Ništa više, samo ovi tri stvari. Okej, ne veze, okej, pokupio ovo smeće, opet bi te zamolio, znači kakav je to način, ja tebe ovdje doveo u klip, znači da budeš asistent. Vidi budali, šta radiš tu? Ma šta radiš, polako budalo, polako. Evo smetam im, ajde. Čekaj sad, ajde, idemo ljudi, prišao sam ovako po jedan blok, op. A ne valja, ovaj je bio hitovan, idemo ponovo. Jednog lika, samo jednog lika, ne vezi, ajmo opet, brat moj, idemo i jebote, on Impe, pa dega ometaj čeče, ubi me džaba. Ometam, eto. O, Impe, 38 damage. Ne, bacaj. Aj, maj, brate, baci ovo iz ruku, ljudi, maj, šta je ovo. Ostao mi je sad ovaj rifle da testiram, iskreno, iz ovog česta najviše vjerujem u ovaj gun, jer realno gledajući, slušaj Impe, ajde sad ometaj, usput pokupi stvari. Idi, preskači samo, to je to, bravo. Evo, ometam. Bam! Ovaj je bio hitovan, ne valja. 90. Samo 90, burazu, čekaj, ovog ćemo ubiti, idemo, stati. Ajde. Op, 90, ništa. Ne vezi, uglavnom, sad je ljudi ostalo, znači, ostala je finalna stvar da testiramo, a u pitanju je Impe šta? U pitanju je top. Bukvalno, braćo moja, bukvalno, znači, vjerovatno je naslov ovog klipa koliko ljudi će ubiti jedan metak, to jeste jedan topovski udar u Fortniteu, tako da Impe... Došli svi. Da li si spreman, Impe, da li si spreman? Znači, šta je ovo Impe? Čekaj, budal, aj ti kao asistent, ti bi ovo trebao raditi, ne ja, burazem, kako? Ajde, sinek. Morao sam da restartujem game iz razloga tog što nema više ovih botova, ali nema veze, znači zipa sad ovo, braćo moja, ovo ima da bude perfektno. Ja ne znam da li se možeš popit. Polako, pa stani bola, nisam ja tebe džaba ovdje zaposlio, razumiješ, i doveo ukli, joj Impe, bježi odatle, pomjer se, ništa, novske Riki, moram ga na nišan, nemoj odmah ulaz. Idemo, op, ovako, bam! Pa majmune! Šta je majmune? Pa mene strebo da ispalim. Pa stani budalo, tebe ću ispalit posle ovog, razumiješ? Pošto sam ja čik montaž da testim. Impe, ne gledaj gore, šta misliš koliko je ubilo ljudi? Jedno. To jest ovih botova, pa bravo majmune kad si gledao. Slušaj, ja moram još jednom ovo probat. Znaš šta ćemo, pokušaj ti još jednom to, i onda idemo mene da ispališ i onda ću ja tebe, možda ti ubiješ više. Može, ja malo sam ja viči korupniji, znači ljudi opet prilazimo po jedan blok, ništa, bukvalno. Jedan topovski udar ubije jednog lika, koji kurac, brate, ne vezi, Impe, ti si na redu po razeru, znači na tebi je sad sudbina, brat moj. Deme na nišani. Stani, nišanim, prilazim, znači opet jedan blok razdanji, bam, Impe, brate moj, pa ti razjebam mapu, Ti razjeba mapu međe da ona jedan jok, ti sam sebe ispalio. Pa trebao si ja ostav da sam sebe ispalim. Pa što ti sam sebe onda... Abu dalije čeka. Evo sad ću ponovo. Aj ponovo. Ostav me tu, ne diraj me. Stan da te nanišanim fino. Eto, nanišanim, dosta. Ajde sad. Malo desno. Ajde. To. Pali. Jaj, pa što? Jaj, Impe. Pa ni jednog međe da je ona jedan. Pa nisam jeo danas. Pa vidi se. Ja sam jeo sigurno, tako da braćo moja, sad ćemo da vidimo kaka je siću. Znači ulazimo, ti me ispali, Impe. Znači ti me ispali. Ja da te ispali, ja sam nanišanio te. Jesi. Priđeš ma... Ooo, maj brat. Ja šta sam, koji ti? Uglavnom, bratine, to je bilo to sve što se tiče ovog klipa. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Lajkujte ovaj video, subscribeujte se na kanal, posjetite brata Impeta, posjetite Impetov jedan video što je snimio vezano isto za ovaj top. I to je bilo to. Veliki pozdrav, Šone, vidimo se i čujemo uskoro. Boj!